U večerašnjem dnevniku donosimo: od 30. svibnja do 3. lipnja brojni ICT profesionalci i menadžeri, obrazovni stručnjaci i poslovni ljudi, ukratko osobe različitih ICT struka i profila iz skoro 40 zemalja sa svih kontinenata, boravit će u Opatiji na najvećem nekomercijalnom znanstveno-stručnom ICT skupu u ovom dijelu Europe. Na Grobniku će se 4. i 5. lipnja održati već tradicionalna manifestacija Grobnik Outdoor. Riječ je o manifestaciji sportsko-rekreativnog karaktera, koja okuplja trkače i bicikliste svih generacija. I do kraja dana zadržat će se pretežno oblačno vrijeme, temperature zraka uveće do 20, tijekom noći spustit će se do 13 stupnjeva. I srijeda, prvi dan lipnja, proteći će u znaku promjenjivo oblačnog vremena s kišom, ponegdje i obilnijom. Temperature zraka od jutarnjih 12 do najviših dnevnih 21, puhat će slab južni vjetar. Od 30. svibnja do 3. lipnja brojni ICT profesionalci i menadžeri, obrazovni stručnjaci i poslovni ljudi, ukratko osobe različitih ICT struka i profila iz skoro 40 zemalja sa svih kontinenata, boravit će u Opatiji na najvećem nekomercijalnom znanstveno-stručnom ICT skupu u ovom dijelu Europe. Imamo 10 savjetovanja po pojedinim užim područjima informacijskih i komunikacijskih tehnologija, na kojima će biti prezentirano oko 400 referata autora iz 40 zemalja. 2/3 autora su iz Hrvatske, 1/3 je izvana, najviše iz susjednih zemalja, ali i iz udaljenih zemalja. Ima dosta autora koji dolaze više godina na Mipro, dakle Mipro je opravdao njihova očekivanja. Prije 6 godina smo uveli naslov Friend of Mipro, prijatelj Mipra, za autore koji dolaze duži niz godina s referatima i koji su neki način ambasadori Mipra u svojim sredinama. Dakle, držimo do te veze Mipra i autora. Nekoliko riječi i o temama seminara. Dakle, ICT u elektroenergetskim sustavima, odnosno u sustavima općenito. Potom imamo 10 okruglih stolova posvećenih raznim modernim temama. Imamo Cloud Day u četvrtak koji cjelovito prikazuje tehniku računarstva u oblaku kojega je organizirao naš skupni član Storm Grupa. Imamo High Performance Computing za velike znanstvene projekte koje organizira Institut Ruđer Bošković, odnosno Karol Skala ad personam. Skup će započeti sa radom sutra od 10 sati u Opatiji. Očekujemo između 400 i 500 sudionika, gostiju i zvanika. Svečano otvaranje Mipra je uvijek u sredini skupa, jer je tada najviše ljudi prisutno. Skup će otvoriti Jure Šarić, pomoćnik ministra pomorstva, prometa i infrastrukture. Gledano po profesijama, to je u velikom dijelu inženjerski skup, ali dolaze u većem broju ekonomisti i pravnici, jer imamo dosta događaja koji su posvećeni zakonskoj regulativi. Dolazi puno ljudi koji rade u odgoju i obrazovanju, dolaze svi. Važnost skupa prepoznale su i jedinice lokalne samouprave, gradovi Opatija i Rijeka, koje i trenutno provode nekoliko važnih projekata. iLocate, projekt koji se bavi mobilnim tehnologijama i lociranjem pomoću Wi-Fi mreža u praktički zatvorenim prostorima, projekt INKA koji primjenjuje informacijsko-komunikacijske tehnologije u području zdravstva i socijalne skrbi, također bazirano na mobilnim uređajima i na aplikativnim rješenjima u cloudu. I treći projekt koji smo već nekoliko puta u javnosti predstavljali, iUrban, koji je pred samim svojim završetkom, riječ je o sustavima udaljenog mjerenja i upravljanjima energijom, ponovo bazirano na informacijsko-komunikacijskim tehnologijama i na rješenjima u cloudu. Evo, vjerujemo da ćemo time dati svoj mali skromni doprinos i Mipru, ovogodišnje Mipru koji je veći i kada do sada u cjelini. Na Grobniku će se 4. i 5. lipnja održati već tradicionalna manifestacija Grobnik Outdoor.
Riječ je o manifestaciji sportsko-rekreativnog karaktera koja okuplja trkače i bicikliste svih generacija. Proljetna biciklijada se održava već tradicionalno na području Grobnika, znači na području prvenstva općine Čavle, a mi zadiremo malo i u općinu Jelenje jer sve to Grobniština, tako da imamo ove godine u 6.5. u nedjelju, ali u slučaju lošeg vremena odgađamo na 19.6. znači za dva tjedna. Jer su nam za sada, prognoze nam govore da je nestabilno vrijeme. Tako je, ukoliko je loše vrijeme, odgađamo za 19.6. Biciklijada je tradicionalna, okuplja preko 200 sudionika svake godine. Imamo znači dvije biciklijade, imamo onu sportsku i jednu rekreativnu. Sportska je za one malo vičnije bicikliranju, malo je brža, a rekreativna je ona za, prilagođena za obitelji. Budući da je Grobničko polje, možemo reći, na području cijelog Kvarnera najidealnije područje za bicikliranje, budući da je ravno i idealno za obitelji sa djecom. Imamo još jednu specifičnost svake godine, a to je znači uspon za Grobničku kobasicu. Ove godine ćemo iz Lukeži se uspet, znači to će biti ovi sportski natjecatelji i oni će se natjecati tko će prvi iz Lukeži se popesti do kaštela grada Grobnika. I oni pobjednici će biti ovjenčani tradicionalno vijencem od lovora i grobničkih kobasica. U sklopu manifestacije Grobnik Outdoor održat će se i velika međunarodna utrka Hahlići trail. Tijekom vikenda, znači, spoj dviju manifestacija tradicionalnih trail utrka Hahlići trail i proljetna biciklijada u jednu malo veću manifestaciju vikend Grobnik Outdoor. A što se tiče Hahlići traila, drugo izdanje međunarodne utrke, 6 država, 210 sudionika i nadam se prije svega lijepom vremenu, iako prognoze baš ne govore nama o prilogu. Grobnik Outdoor ideja je koja je nastala još prije nekoliko godina. Razvijala se i sada bi trebala iznova pokazati koliko je jaka i brojna natjecateljima. Ideja je došla da biti ujedinimo ono što već postoji, znači jedan vikend. Ovo je prvo izdanje, nadam se da će postati tradicionalno, da ćemo uključivati više drugih sličnih manifestacija, znači sportsko-turističkih na otvorenom, jer Grobnik obiluje mogućnostima za outdoor turizam od sportskih penjališta, paragliding, zmajarskih uzletišta, biciklističkih staza, planinarski staza, kajak spustan iz Riječinu, puno toga. No kakav je interes za takvu vrstu sportskih aktivnosti? Sve više u biti, znači, sportaši, rekreativci, amateri i profesionalci. Ono što je najbitnije u biti, to je super spoj aktivnog odmora i turizma. Da podsjetimo, na kurikularnoj reformi hrvatskog obrazovnog sustava radilo je 350 stručnjaka. Glavni je cilj bio naše školstvo prilagoditi potrebama 21. stoljeća. Formalno sve je zapelo kada je Saborski odbor za znanost donio zaključak da se ekspertna skupina proširi sa 10 novih članova sa različitih područja. To je Jokićeva ekipa protumačila kao klasičnu političku sabotažu reforme od strane vladajućih struktura u zemlji, u čemu je predvodničku poziciju preuzeo Ladislav Ilčić iz Hrasta, te su dali ostavku. I tako se još jednom pokazala naivnom pretpostavka da to što će djeca učiti u školama nema nikakve veze sa politikom. Naprotiv, ono što će se sutra u 10 najvećih hrvatskih gradova odvijati predstavlja prvorazredan politički događaj, a svoj glas podrške Jokiću ekspertnom timu dali su mnogi hrvatski intelektualci, znanstvenici, pjevači, glumci, a da o političkoj opoziciji ne govorimo. Kada je već opet o politici riječ, ni tu strane nisu posve jasno zauzete. U prilog tome govori i nedavni poziv predsjednice Grabar-Kitarović i Jokiću i njegovom timu da se vrate na posao i nastave sa radom na kurikularnoj reformi, no bez odjeka. Sutrašnje prosvjede organiziraju organizacije civilnog društva i sindikati zaposlenika u školstvu. U Poreču se prosvjed održava na Trgu slobode, a u Puli na Porta Rati. Želim poručiti građanima da ako im je stalo do boljeg obrazovanja njihove djece, ako im je stalo do bolje Hrvatske i do budućnosti ovoga društva, da dođu na prosvjed u kojem smo se udružili brojne udruge širom Hrvatske, pa tako i u Puli, jer želimo pokazati u stvari svoje nezadovoljstvo i negodovanje time što se raspustila kurikularna, odnosno grupa koja je radila na kurikularnoj reformi, što je naravno samo odraz njihovog odnosa, možemo reći, prema obrazovanju i prema cijeloj struci.
Da li će se nešto posebno zbijati na prosvjedu, da li je predviđen neki program? Predviđen je program, dakle brojni su sudionici, govoriti će dakle svi koji su bitni u cijeloj toj priči, a to su roditelji i to su učitelji i nastavnici. Neće to biti nikakve velike govorancije na tom skupu, nego ćemo samo iz različitih kutova pokazati zašto smo došli, zašto i mi prosvjedujemo, zašto smo organizirali ovaj prosvjed. Dvadeset prvo izdanje ekološke akcije čišćenja podmorja i priobalja u pulskom akvatoriju održano je prošlog vikenda na Stoji. U organizaciji Pulske turističke zajednice, Zajednice tehničke kulture Pule i grada Pule, 21 godinu zaredom održana je hvalevrijedna ekološka akcija čišćenja pulskog akvatorija, ovaj put na području uvale Valovine od autokampa Stoja do Galebovih stijena. Došli su nam ronioci iz cijele Istre, od Rapca do Vrsara. Biti će u moru otprilike 50-ak ronilaca koji će 45 minuta i 1 sat čistiti ovo podmorje i očekujemo da neće biti puno smeća jer ga već toliko godina čistimo i uvjerili smo se da građani mogu puno manje baciti nego mi počistiti. U ekološkoj akciji sudjelovalo je 80-ak sudionika. Uz pulske ronioce iz Pulskog centra podvodnih aktivnosti i Kluba podvodnih aktivnosti Uljanik sudjelovali su i ronioci iz još 10 istarskih klubova, a uz njih i članovi radio kluba Arena Pula kao i učenici Pulske tehničke škole. Oni su sakupljali smeće na priobalju i vreće s izronjenim otpadom odlagali na suho, a koje su potom pokupili djelatnici Pulske Herkulane. Nismo ne prvi put, tu smo već dugi niz godina, od kada akcija traje, skupljamo smeće i brinemo da naš okoliš ostane čisti. Ove godine prikupljeno je samo 2 kubika smeća, najviše plastike, boce i sitnog otpada, što ukazuje na sve veću čistoću našeg mora, a i na sve veću ekološku osviještenost građana. Po završetku čišćenja za sve sudionike akcije organiziran je ručak, a predstavnici Pulske turističke zajednice i grada tradicionalno su dodijelili priznanja svim sudionicima. Trener Puljana Andrej Panadić na konferenciji za medije kazao je kako im rezultati iz prvog susreta u Šibeniku koji je završio 1-1 odgovara, no ostaje žal za propuštenom pobjedom koja im je izmakla pri samom kraju susreta. Sutrašnju utakmicu drži posebnom i meč loptom, gdje svaki igrač koji bude igrao mora biti iznad svojih limita, te ako treba riskirati vlastito zdravlje, ističe trener Puljana. Trebamo igrati i pokazati na terenu tko je prvoligaš, a to znači da mi moramo diktirati igru i tempo, te pritomu biti na oprezu, jer našem suparniku treba pogodak i zasigurno će tražiti svoju šansu da do njega dođe, naznačuje Panadić i dodao. Znači treba biti pametan, treba biti hrabar. Ovo više nije, pa ovo nije prvenstvena utakmica, ovo je utakmica kupa. Znači, oprezno će biti velika. Mi dobro znamo koje su njihove kvalitete, vidjelo se točno tamo na koji način su nama bili opasni, a to je od silnih prekida koji su bili za njih. Znači, iz jedne takve uvijek možeš očekivati nekakav problemčić koji ti može nastati, ali mi ne smijemo dozvoliti da nam kao prvo imaju previše prekida, a ako ih imaju, mi moramo biti strašno koncentrirani. Što se sastava tiče, trener žuto-zeleni kazao je da će 18-oricu igrača za sutrašnji dvoboj odabrati nakon večerašnjeg treninga, te nije želio otkrivati prvu 11-oricu kao ni formaciju s kojom će se suprotstaviti gostima iz Šibenika. Zna se da zbog žutih kartona ne može računati na 4-oricu prvotimaca Hadžića, Vukovića, Hajstera i Ivešu. Pohvalio je istrinog strijelca u Šibeniku Trojaka, koji je, kako je kazao, veliko iznenađenje za sve nas, budući skoro godinu dana nije trenirao, ali pokazao se pravim i rijetko viđenim profesionalcem.
Cijena karata za sutrašnju utakmicu prodaje se po simboličnoj cijeni od 1 kune, pa vodstvo kluba poziva sve navijače i ljubitelje nogometa u cijeloj Istarskoj županiji da sutra dođu podržati momčad Istre u najvažnijoj utakmici sezone, te vjeruju da će im publika uz bodrenje pomoći da uspiju u ostvarenju svoga cilja. Utakmica između NK Istre 1961 i Šibenika igra se sutra s početkom u 20 sati i 15 minuta na pulskom gradskom stadionu Aldo Drozina, koju će sa svojim pomoćnicima voditi glavni sudac Fran Jović iz Zagreba. Evo nekoliko riječi i o vremenu. Na Kvarneru danas je tijekom jutra prevladavalo vedro, poslije podne umjereno do pretežno vedro, a u 13 sati temperature zraka iznosile su u Rijeci 21, Rabu 22, Senju, Crikvenici i Malinskoj 23, a Malom Lošinju 24 stupnjeva. Tlak zraka 1014,1 hektopaskala, vlažnost 55%, puše slab južni vjetar. I do kraja dana zadržat će se pretežno oblačno vrijeme. Temperature zraka u večer do 20, tijekom noći spustit će se do 13 stupnjeva. I srijeda, prvi dan lipnja, proteći će u znaku promjenjivo oblačnog vremena s kišom, ponegdje i obilnijom. Temperature zraka od jutarnjih 12 do najviših dnevnih 21 stupanj. Puhat će slab južni vjetar. Četvrtak ne previše različit od prethodnog dana. Izmjenjivat će se periodi oblačnog i kišovitog vremena sa vedrim koji će biti najviše prisutan tijekom poslijepodneva. Temperature zraka kretat će se od jutarnjih 16 do najviših dnevnih 20 stupnjeva.